Danas smo u Podgorici donijeli malo mediteranskog duha. Došli smo u Podgoricu gdje žive afirmirani ljudi hrvatske nacionalnosti, liječnici, inženjeri, lojalni građani i Podgorice i Crne Gore. Zahvaljujući Hrvatskoj građanskoj inicijativi, oni izražavaju i svoje potrebe i afirmiraju svoje stavove i mi smo tu da kroz dalje djelovanje istaknemo sve ono što je od velike važnosti i za opstojnost Hrvata u Crnoj Gori, ali i za jačanje svega onoga što je značajno za samu državu Crnu Goru. Danas smo donijeli pravu stranu svijeta u Podgoricu. Zbog svega toga na narednim izborima dajte svoje povjerenje Hrvatskoj građanskoj inicijativi, zaokružite broj 2 HGI na pravoj strani svijeta. Hrvatska građanska inicijativa na pravoj strani svijeta.